rekli ste kako druge zemlje po uzoru na ovaj hrvatski projekt su počele provoditi svoj projekt sa zemljama. Nemojte me loviti za godinu, ali mislim da je 2018. Nešto slično je krenulo u Italiji, Austriji i u Sloveniji, kad govorimo o njihovoj zimskoj sezoni. Naši policijski službenici također participiraju u tim zimskim turističkim sezonama, s obzirom na činjenicu da i brojni Hrvati idu zimi, ponajviše u Sloveniju i Austriju, ali i u Italiju. A koliko mi je poznato, i Crna Gora je nešto krenula kad je u pitanju njihova ljetna sezona. Dakle, apsolutno nešto što je hrvatski, rekao bih, proizvod, i mi ćemo ga naravno iz godine u godinu napređivati, ali ćemo i ljubomorno s vremena na vrijeme kad god treba ukazivati na činjenicu da smo ga osmislili ovdje u Hrvatskoj.